Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u našu emisiju Otvoreno s gradom Vukovarom. Meni je čast predstaviti vam našeg današnjeg gosta, gospodina Ivana Penavu, gradonačelnika grada Vukovara. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao i lijep pozdrav svim gledateljima Slavonske televizije. Evo, hvala vam što ste prije svega odvojili vrijeme, došli ovdje kod nas uz svoje brojne obaveze. Stvarno nam je jako drago. Pa, moram se odazvati. Susjednu županiju, glavni grad Slavonije, Baranja, Srijema, i naravno uvijek je dobro iskoristiti prigodu i upoznati javnost sa događanjima u gradu Vukovaru. A njih je doista puno. Vukovarci mogu biti jako ponosni na svoj grad, recimo u odnosu na druge hrvatske građane. Konkretno, evo, kada je u pitanju loša situacija u gospodarstvu na razini države, koje vi zapravo uspijevate odoljevati? Pa moram reći da ste u pravu, da, jednim velikim dijelom, da, mijenjamo i promijenili smo zapravo izgled grada i vizualno kroz izgled gospodarske zone, ali i kvantitativno, dakle statistički kroz pokazatelje od broja obrta koji su u porastu, u velikom porastu. 60% obrta govorimo o povećanju u periodu kroz zadnje 4 godine do velikog broja, naravno, porasta radnih mjesta. Dakle, govorili smo o brojci u odnosu na 2016. porastu od 9200 radnih mjesta koliko ih je bilo u gradu Vukovaru. Danas, evo, sa prošlim mjesecom smo na 10.500, dakle vrlo značajne brojke, vrlo značajan porast. Izgled same gospodarske zone i broj novih hala koje su tamo također o tome govori, ali i nove industrije koje su došle u grad Vukovar. Neke su predstavljene javnosti, neke još nisu, čekaju nekakve završne radove da se obave i suglasnosti da dobijemo kako bi mogli ići prema van sa njima. Ali u svakom slučaju jedna lijepa, jedna dobra priča, priča u kojoj je grad Vukovar doprinio jako puno. Više na ovoj razini malih poduzeća, obrta, OPG-ova, gdje možemo svojim proračunskim sredstvima utjecati na određeni način kroz olakšice, poticaje, osigurati kroz različite programe povećanu konkurentnost svih tih poslovnih subjekata, da li kroz nabavu opreme, tehnološko dizanje razine proizvodnje, edukacije i tako dalje, sve to sadržaje naših programa. Međutim, kad govorimo paralelno o tim brojkama, da ne ispadne da je sve lijepo i krasno, voljeli bi, ja bih osobno volio da je taj tempo još kudikamo snažniji i jači i da se možemo hvaliti sa nekoliko tisuća, dakle umjesto ovih 1500 otprilike, da možemo govoriti o 4.000-5.000 porasta broja radnih mjesta. Mislim da je to nešto što je bilo dohvatljivo, što je dohvatljivo. Imamo problem taj jedan generalne razine stanja i odnosa prema gospodarstvenicima na razini cijele države, koji je sve samo ne za pohvalu, koji na kraju krajeva i dovodi do zatvaranja mnogobrojnih tvornica, jer u kontinuitetu je prisutan jedan loš odnos prema gospodarstvenicima koje se tretira na način kao da su u najmanju ruku došli nekome nešto ukrasti, i mislim da je to loša stvar, da se država ne postavlja partnerski, nego protivnički, neprijateljski, gotovo neprijateljski prema investitorima. Jer za sve ove novce koje grad Vukovar izdvaja, to je bitno, ali nije najvažnije. Dakle, nama kad investitori dolaze, kada pohvaljuju razlog zašto su ostali u Vukovaru, pohvaljuju upravo tu otvorenost, prijateljski odnos, pristup, jednu odgovornost koja uljeva povjerenje svakom investitoru, i mislim da je to onaj prvi dojam koji je zapravo najvažniji, koji vrlo često prevagne gdje će investitor se smjestiti, locirati i na kraju investirati svoj kapital. Kad smo već kod zapošljavanja, kroz mjeru javnih radova planirate u narednih 6 mjeseci zaposliti 15 osoba? Je, to je nešto što ide na razini cijele države, što se naslanja na programe Europske unije, nešto što također bilježi određeno smanjenje u odnosu na brojke od ranije. Međutim, zadovoljni smo i zahvalni i na tome. Dakle, tu govorimo o 15 radnih mjesta gdje ovisno o statusu ljudi koji su odabrani da rade u sklopu javnih radova,
je sufinanciranje, dakle 100, znači u potpunosti ili 50%. Naravno da težimo da što više bude ovih što su pokriveni 100% sredstvima Europske unije. A te javne radove, dakle riječ je o teže zapošljivim osobama, osobama uglavnom starije životne dobi kojima je doista teško pronaći posao i koji se baš ne snalaze i nemaju prolaznost na tržištu rada. I onda ih, kao i svake godine, se trudimo iskoristiti i kako bi, naravno, pomogli njima, njihovim kućanstvima, kako bi svojim radom osigurali si plaće. A s druge strane, naravno, kako bi taj rad bio iskorišten za ono što mu je namjena, to je doprinos zajednici, ljepši izgled grada, pojedinih ustanova i tako dalje i tako dalje. U svemu je jedna dobra priča, kvalitetna priča i evo, drago mi je, iako u smanjenom obimu, da je koristimo i ove godine. Potičete i poljoprivredu. Još od 2015. prisutni su programi besplatne potpore koji su svake godine rasli, ove godine idu čak do 50.000 kuna. Je. Evo, kad kažete da, ove godine maksimalna su sredstva ograničena na 50.000 kuna zbog iznimnog interesa. Zašto je interesantno 50.000 kuna? Kad smo ih uveli 2014. ta razina iskoristivosti, znači za sve poljoprivredne koji su nam se javili, bila je ukupno 48.000 kuna. Prošlu godinu u realizaciju, ona je rasla iz godine u godinu i prošlu godinu smo realizaciju imali u 100%-tnom iznosu, gdje je ispucano zapravo 1 000 000 kuna. E sad vidite koliki je to zapravo napredak. To je program mjera koji, kao i ovaj odnos prema gospodarstvenicima, prvih godina, dakle, poljoprivrednici nisu ni vjerovali previše u te mjere s obzirom na stanje u društvu i mislili su vjerojatno puno papirologije, opet preko veze će neko dobiti, ostali ćemo izvisiti, samo ćemo tu služiti da prikrijemo zapravo te kojima su sredstva predodređena. Međutim, iz godine u godine su ljudi uviđali da to baš i nije tako, da je dokumentacija pojednostavljena do krajnjih granica, dakle vrlo jednostavno se javiti. Ništa komplicirano u toj priči nema, a sredstva su dobivali zapravo svi oni koji su ih trebali dobiti temeljem javnog poziva. I vrlo brzo nam je postao problem zapravo ispucavanje planiranih sredstava. Tako da evo i ove godine, dakle, već imamo informaciju, iako smo raspisali rok po dva uvjeta, rok trajanja je ili do sredine prosinca ove godine ili do ispucavanja sredstava, ali evo već imam informaciju iz odjela da su sredstva ispucana. Ostavi još filteri da se vidi hoće li baš sve proći u 100%-tnom iznosu s obzirom na prihvatljivost, ali definitivno, dakle, nešto što su sada već naši OPG-ovci navikli i za što postoji vrlo velik interes i netom pred objavu natječaja ljudi iščekuju, propitkuju kad će to biti. I na kraju krajeva ono što je smisao, evo nismo se dotakli, je zapravo podizanje ponovno i konkurentnosti samih proizvođača, same poljoprivredne proizvodnje na razini grada Vukovara, dakle, gdje se pokriva sve od navodnjavanja, evo, spominjanje zaštite od tuče do novih sadnica, mehanizacije, edukacije, dakle, doista u dogovoru s poljoprivrednicima sastavljen jedan kvalitetan program koji se sastoji od 11 mjera na koji se gotovo svaki poljoprivrednik može javiti. Gotovo, mislim, sve ste obuhvatili, može se tako reći. Je, sve je pokriveno jer neprestano smo u kontaktu i kako koju godinu sami poljoprivrednici i stručne službe grada ocijene da je nešto pase, da više ne vrijedi, da može i nešto drugačije i nešto bolje, pređemo na to i uglavnom je to, kažem, jedna zajednička priča, jedna dobra priča. Jedno od mjesta gdje se Vukovarci, možemo reći, malo opuštaju, odmaraju od svakodnevice je i Dunavska šetnica koja je nedavno dobila svoj novi izgled, terasu s kružnim stubama i to će naravno biti još jedno mjesto gdje će se oni moći zaposliti. Je investicija grada Vukovara, lijep jedan objekt kojeg smo zapravo u suradnji sa Hrvatskim vodama smjestili u samu obalu Dunava na jedno otprilike polovicu šetnice od veslačkog kluba prema restoranu Mornar, prema Luci Vukovar. Nešto za čim su zapravo opet građani sami ukazivali da je potrebno. Htjeli smo i sami tu komunikaciju presjeći da po sredini, da je na još jedan način spojimo sa središtem grada, sa Županijskom ulicom. To smo i napravili, ali osim te infrastrukturne problematike spajanja i pristupa lakšeg Dunavu, naravno da je i ovaj turističko-ugostiteljski aspekt zapravo bit.
Raspisali smo natječaj, dobio je najpovoljniji ponuđač, bilo je dosta zainteresiranih. Želim što prije da se uđe u posjet, počne raditi i da Vukovar dobije jedan kvalitetan sadržaj, da Vukovarci, ali svi posjetitelji grada Vukovara mogu uživati u ljepoti Dunava, ljepoti vukovarske šetnice, iznad japanskih trešanja, dakle jedan stvarno prekrasan ambijent. A vjerujemo i da hoće uopće. Ne sumnjamo, s obzirom da smo često u Vukovaru, imali smo priliku vidjeti sve njegove ljepote. U posljednje vrijeme svi smo svjedoci onih enormnih poskupljenja od energenata do namirnica koje nam svakodnevno trebaju i s kojima se, ajmo reći, jako teško nosimo. Što konkretno, evo, lokalna samouprava, odnosno u ovom slučaju grad Vukovar, može učiniti s obzirom, evo, na stanje u državi? Gledajte, možemo u promilima ili u pojedinim postocima. Dakle, to je ovo sad što smo pričali vezano i za gospodarstvo i za poljoprivredu. Dakle, imamo nekakva svoja proračunska sredstva koja koristimo na način da dijelimo, da dajemo što je maksimalno moguće više. I tu naravno da lokalna samouprava ima svoju odgovornost i da treba dati maksimum kako bi te stvari funkcionirale. Međutim, naravno da bez jedne vertikale, bez umreženosti sa regionalnom i nacionalnom razinom, a osobito nacionalnom razinom, dakle kroz zakone, kroz funkcioniranje vlade, resornih ministarstava, agencija i tako dalje, da su vam ruke poprilično vezane. Dakle, možete vi u Vukovaru, Županji, Vinkovcima, Osijeku, Đakovu, Našicama dubiti na glavi. Ukoliko je kod vas stopa oporezivanja nekakvog investitora 50, a u Mađarskoj ili Bosni i Hercegovini ili Srbiji je 0 ili 5, vi niste konkurentni. Dakle, možete pričati 10 jezika, možete biti najljepši, najugodniji, najpametniji. Međutim, kada svaki investitor dođe, podvuče crtu i stavi, matematika odradi svoje i pokaže da je tamo negdje preko jedne od naših rijeka, nebitno koje, ovih graničnih puno jeftinije, puno povoljnije, onda, nažalost, se zahvali i popije piće, razmijene se poruke i ostanete u dobrim kontaktima, ali od posla zapravo nema ništa. To je problem u Hrvatskoj. Evo, ražalostilo me neki dan, čitam Glas Slavonije, baš i na naslovnici, naslov kako po prvi put, evo, u slavonskim poljima rade Azijci. To je ovaj problem o kojem mi govorimo. Evo, ova najava ponovnog poskupljenja goriva za kunu i pol koja nas očekuje najvjerojatnije od utorka. Paralelno, dok Mađari toče po 9 kuna, praktično naši poljoprivrednici će plavi dizel točiti po 10 kuna. A građani, naravno, gorivo i dizel po 15 kuna. I kako onda netko može biti konkurentan, kako vam ja mogu parirati ako nešto što ja plaćam 15, vi plaćate 10. Znači, za trećinu ste u startu povoljniji, jeftiniji. Vaš proizvod na tržištu, vaša pšenica je u konkretnom slučaju je jeftinija. Dalje se to preslikava na umjetno gnojivo i tako dalje. Znači, vrlo, vrlo nekonkurentna država, propuštene prigode za ozbiljnim reformama, redukcijom javne uprave, neučinkovitošću javne uprave. Puno ljudi tu radi, kod nas je ne znam koliko miliona u državi i onda je teško pratiti taj tempo. Imate taj teret, niste riješili zdravstvo, niste riješili mirovinski sustav. Sve to treba plaćati, a zapravo svi ti novci odlaze neracionalno u vjetar, dok pomalo Hrvatska kaska. Nažalost, popis stanovništva je pokazao, a pokazat će baš onako u svakog čovjeka koliko nas je manje. I nažalost i Osječko-baranjska i Vukovarsko-srijemska županija su po tome lideri, po tom jednom neslavnim brojkama iseljavanja. Dakle, Osječko-baranjska, ako me sjećanje dobro služi, na 60.000 stanovnika manje, Vukovarsko-srijemska 57 ili 54. Znači, ogromne, ogromne brojke. Evo, spomenuli ste i cijene goriva. Svako malo se zapravo mijenjaju, za nekoliko lipa opadnu, onda opet narastu. Tako da, ono, ljudi uvijek se hvataju onih kao malo nižih cijena, pa brzo na benzinske, gdje su onda i ogromne gužve. Da. Ma u pravilu je teško tu, ljudi, naravno. Gledajte, ja sam računao, neki dan sam sipao rezervoar goriva 825 kuna. Računam na bazi 50 litara. Primjerice, u Mađarskoj jeftinije platite taj tank od 50 litara 225 kuna.
nisu male stvari. Jesu meni koji imam dobru plaću, ali nekom koji ima mirovinu od 1.500, 2.500 kuna, mislim da je to situacija gdje stvarno ste spremni dosta toga napraviti da prođete jeftinije, što je logično i razumljivo. Ne bih ništa rekao da je to tako moralo biti, da to tako mora biti. Međutim, činjenica je da imamo vladu koja je s Tomislavom Ćorićem kao resornim ministrom, Andrejom Plenkovićem kao predsjednikom ove vlade, potpisala suglasnost gdje naša nafta odlazi u Mađarsku, gdje je 2016. još premijer obećao da će INA-u vratiti pod okrilje, nacionalno okrilje. Međutim, od toga nema ništa i danas mi slušamo s jedne strane kako Mađari ne znaju kako je Orban lud i blesav, kako on nije dobar, a mi smo pametni. Međutim, Mađari tankaju gorivo za 9 kuna, Hrvati za 15 i sad smo mi pametni. Mi odlazimo i bježimo iz države, a Mađari ostaju u državi i da pače još investiraju vamo u Baranju, u Slavoniju, potiču svoju manjinu sa iznimnim sredstvima i mi smo i dalje pametni, a oni su ludi. Tako da malo bi morali te stvari osvijestiti sebi u glavama i vidjeti i shvatiti da to baš i ne mora biti tako, da smo mogli i mi biti tu puno, puno mudriji, pametniji i sačuvati svoje resurse i svoje ljude na svom području. Idemo sada na neke malo vedrije stvari. Ono što grad Vukovar čini je i sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća. Koji su uvjeti, tko se sve može prijaviti, koji broj stanovnika? Teoretski se dakle može prijaviti svatko, ali neće proći svatko. Dakle, proći će svi oni koji su, zašto da objasnim u startu, naslanjamo se na mjere Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji je svojedobno raspisao natječaj gdje se javilo jako puno ljudi i gdje je zapravo naš uvjet i naš cilj, kao i prošle godine, zapravo pomoći sve one koji će proći na tom natječaju, gdje fond sufinancira energetsku obnovu kućanstava sa 60%, a grad Vukovar se naslanja još sa 10%, tako da sve skupa, dakle, za sve ljude koji su aplicirali za taj natječaj, koji će proći, subvencionirana sredstva će biti u iznosu 70%, dok će sami naši sugrađani morati investirati 30%, što je izuzetno povoljno za svakoga. I sve ove godine, pa evo i sad ću iskoristiti prigodu da pozovem ljude da prate te natječaje i da se javljaju na njih. Zašto je nama to interes? Interes nam je iz nekoliko razloga. Prvo, svakako da nije nam svejedno emisija ugljik dioksida i ta ekološka osviještenost. Svi, ako volimo svoju zemlju, svoj grad, svoju županiju, trebalo bi nam biti stati ili stalo do što manjeg onečišćenja, što svakako dobivamo sa energetski učinkovitim objektima, kvalitetnom vanjskom stolarijom, ovojnicom, krovom i tako dalje. S druge strane, sam boravak unutar tih objekata je puno zdraviji, jer je riječ o suhim prostorijama, bez pljesni, bez nakupljanja vlage i tako dalje i tako dalje. Treće, svakako kućni proračuni samih naših građana. Stalo nam je da što je moguće bolje žive, da imaju više novca za nekakve druge stvari nego za osnovne životne potrebe. I četvrto, na kraju, četvrto i peto u kombinaciji, što je ljepša fasada, ljepši izgled same kuće, ljepši izgled i ulice, ljepši je samim tim izgled grada, županije, države i tako dalje. Jedna stvar koja je također s te estetske razine nama jako bitna, jako značajna, i moram reći, evo, netom pred dolazak vamo su me pitali upravo, jer postaju poznati i poznati su rezultati sličnog natječaja za više stambene objekte, za zgrade, pa su me pitali hoćemo li se uključiti u sufinanciranje i stanova, odnosno više stambenih objekata energetske obnove. I naravno da ćemo to napraviti, ne radeći razliku, dakle, između građana koji žive u kućama i oni koji žive u zgradama, odnosno više stambenim objektima, tako da ćemo se najvjerojatnije uključiti sa istim postotkom sufinanciranja i ponovno pozvati i stanare više stambenih objekata da prate natječaj i da se javljaju na njih. Kad smo već krenuli u tom promišljanju grada Vukovara u smjeru pametnog i zelenog, podijelili ste i kante za odvajanje, znači, otpadnog papira i kartona. Da, nešto što također godinama radimo, i moram reći da je tu grad Vukovar ima jedan standard koji je
ispred hrvatskog standarda. Ja bih volio da to svi gradovi implementiraju. Nije jednostavna priča. Riječ je prije svega o polupodzemnim kontejnerima gdje smo zapravo iz grada uklonili ukor. Više ne možete vidjeti niti one kontejnere od 1100 kubika, one srednje veličine na kotačima, obično zelene ili u boji onako aluminija. A kamoli one industrijske velike kontejnere, dakle njih više na ulicama nekoliko godina ne možete vidjeti jer je cijeli grad pokriven polupodzemnim kontejnerima koji su puno prihvatljiviji iz aspekta estetike, ali iz aspekta udobnosti življenja, životnog standarda, dakle nema onih mirisa, nema onih cijeđenja, nema onih nakupljanja i okupljanja životinja oko tih kontejnera. To je relativno i dosta zapravo skupa priča, ali priča koju se dalo olakšati svakom općini i gradu koristeći upravo fondove, poglavito Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, putem kojega smo i ranije nabavljali kante za otpad, tako jednako i ove sad posljednje gdje smo nabavili 6800 komada za odvajanje papirnate i kartonske ambalaže. Također povukli više od 1 milijun kuna za te namjene i evo, negdje smo otprilike na pola grada, gradska tvrtka Komunalac je na pola grada otprilike što se tiče dodjele samih kontejnera. Znači, krenuli smo od istoka, od Sotina, pokrili smo Mitnicu i pokrivamo upravo Sajmište. Spuštamo se prema centru i onda lagano Lužac, Borovo naselje, Lipovača, dakle prema zapadu. Kakve su reakcije građana? Pa pozitivne. Dakle, nisam se baš susreo sa nijednom negativnom reakcijom. Na kraju razmišljaju ljudi, vjerojatno, ko što i sam razmišljam. Uvijek je lijepo nešto dobiti. Čujte, dobijete besplatnu kantu za smeće, ko bi bio lud prigovarati. Jesu, ono što mi se ne sviđa, vjerujem da to neki promišljaju, je to glomazno, je to ono, pita se čovjek sad koliko mjesta moram imati. Bar se ja pitam kao običan građanin, jel? 2, 3, 4 kante, ali dobro, s druge strane moramo prihvatiti ipak gledajući malo i promatrajući i tu plastiku u moru i prisutnost i zagađenje na toj razini koja je zapravo teško i primjetna, da gotovo danas nema divlja životinja koja u sebi ne nosi tragove plastike u tim mikroplastike takozvane, dakle na razini određenih mikročestica. Je nešto što bi nas trebalo potaknuti da malo ipak taj komoditet žrtvujemo za opet opće dobro, jer doće nas to glave ukoliko ne usporimo značajno i ne promijenimo stil života. Upravo tako, a grad Vukovar povlači i značajna sredstva za geotermalne izvore i solarne elektrane. Da, to je nešto što smo dugo, dugo spremali, pogotovo geotermalne izvore, i zadovoljstvo mi je evo što smo i zahvaljujući i komunikaciji s norveškim veleposlanikom uspjeli povući, naravno kroz suradnju sa Ministarstvom regionalnog razvoja, povući gotovo 2 milijuna kuna za istraživanje geotermalnih izvora. Jedna priča kojoj je za cilj, dakle, dobivanje toplinske energije iz, a tako ću reći, utrobe zemlje, dakle, bušenjem na velike dubine, dolaskom do tople vode i onda njenim iskorištavanjem te energije za zapravo grijanje višestambenih objekata, odnosno ili putem centralnih toplinskih sustava kojih imamo dva u Vukovaru, a riječ je dakle o stanovima i zgradama, čak bi se usudio reći na razini 90, čak i 95% pokrivenosti od ukupnog stambenog fonda u gradu Vukovaru. Cilj je svakako, prije svega tu se rukovodimo uštedom kućnim proračunima. To grijanje bi moralo biti značajno jeftinije od onoga što imamo danas i što smo ikada imali. I s druge strane, ponovno naravno ekologija, dakle smanjena emisija ugljik dioksida. Investicija koja je ogromna, dakle procjena jedne bušotine, kad smo radili analizu prije 3-4 godine, bila između 10 i 15 milijuna jedna bušotina, a minimalno vam dakle trebaju dvije, jedna iz koje crpite, drugu koju vraćate, upumpavate vodu. Dakle, u gradu Vukovaru je potrebno minimalno njih 4, znači govorimo tu minimalno 50 do 60 milijuna kuna za same radove, gdje su mimo ovi predistražni radovi za koje također će po procjenama treba 10-15 milijuna kuna.
ali jedna izuzetno dobra stvar koju težimo i nadamo se imati za koju godinu. A što se tiče fotonapona, dakle, mislim da smo najjači grad na ovom tenderu bili ili drugi najjači, tu smo negdje sa Viroviticom otprilike, gdje smo povukli 12 projekata koje pokrivamo solarima, dakle solarnim kolektorima, odnosno fotonaponskim ćelijama za proizvodnju električne energije, gdje će sve osnovne škole u gradu biti pokrivene fotonaponima, gradski bazen, gradska sportska dvorana, znači izrazito velike površine, jednako tako gradska tržnica i gradska uprava zajedno sa poreznom upravom. Dakle, gotovo 1 megawatt električne energije, 6 milijuna kuna investicija, znači ponovno sufinanciranje 85%, tako da evo, ide to pomalo. Kažem opet da se ljudi ne zavaravaju, to je jako dobra priča, priča slična kao i ovim mogućnostima pomoći poljoprivrednicima i gospodarstvenicima. Da, pomoćemo se tu u nekom postotku, samo kako bi ljudi imali predodžbu. Dakle, na samom plivalištu troškovi električne energije su nam bili na godišnjoj bazi prije ovih poskupljenja 1 milijun kuna otprilike, nakon ovih poskupljenja su 2 do 2,5 milijuna kuna. Sa ugradnjom solarnih kolektora uspjet ćemo uštediti 200 do 400 tisuća kuna. Znači, značajna sredstva u nekim normalnim uvjetima, ali u konačnici opet nas čeka preko 1 milijun kuna veći račun nego što je bio prošle godine. I to su stvarno velike cifre, da. I vjerujem da će to velike pomoći. A osim o ekologiji, o gospodarstvu, o umirovljenicima, nezaposlenima, vi brinete i o studentima. Upravo ste danas darivali i najbolje studente ispod 1000 kuna. Je, također jedna po meni odlična mjera. Sad pričam više kao pedagog, kao roditelj, kao netko koje... Pa gledajte, morate se fokusirati u društvu na što dajete naglasak. Da li dajete naglasak na nekakve avanturiste i na nekakve stvari koje baš nisu za pozdraviti. Naravno, svako ima slobodu procjene izbora što je za pozdraviti, što nije. Da li na nekako žutilo i eno tko je kog vidio da je napravio nekakvu glupost, pa ćemo o tom pričati danima, ili u prvi plan stavljate, a to je nama nešto što gađamo i u interesu, izvrsne studente. Dakle, studente koji imaju prosjek izvrstan, dakle 4,5 i više, guramo ih u prvi plan, na neki način trudimo se i poslati poruku da gradska uprava prepoznaje izvrsnost, da želi nagraditi izvrsnost, jer u konačnici samo takav odnos pruža i poruku tim mladim ljudima koji će sutra preuzeti dužnosti u tvrtkama, bolnicama, školama, u gradovima, županijama, da nas jedino izvrsnost može izvući iz ovih okolnosti gdje nam ljudi iseljavaju, gdje zaostajemo u gospodarskom smislu, ali u konačnici da samo preko tih ljudi možemo uhvatiti korak sa modernim i razvijenim svijetom. Tako da to je osnovna poruka koju šaljemo ovim 1000 kuna svakom studentu. Uglavnom su to medicinska, farmaceutska, tehnička zanimanja i evo, drago mi je da imamo u gradu Vukovaru takvih studenata, da ih je vrlo, vrlo lijep broj i da imamo prigodu pokazati im da nam je, da ih pratimo i da nam je stalo do njihovog razvoja. A osim o studentima, brinete i onima najmlađima, znači osnovnoškolcima ćete, naravno, u početku nove školske godine na jesen osigurati besplatne materijale. Je, to je nešto što obično smo s tim izlazili sredinom kolovoza, krajem kolovoza u javnost, nešto na što su već Vukovarci navikli. Međutim, sad smo dobivali upite s obzirom na ova poskupljenja, inflaciju. Ljude naravno zanima i htjeli bi znati gdje su po tom pitanju. Tako da smo imali potrebu iz razgovora s građanima napraviti tu objavu i upoznati javnost, jer doista nisu stvari tu dobre po pitanju poskupljenja inflacije. I razumijem skroz potrebu da ljudi na vrijeme se znaju organizirati, tako da smo i prepoznavši tu želju i potrebu građana izašli s tom informacijom. Dakle, ostaje sve kako je bilo, od dakle preobuke na način kako je bilo, radnih bilježnica, običnih bilježnica, do nabavke ostale opreme, dakle povijesnih geografskih atlasa, kutija za tehničku kulturu, likovnih mapa,
Znači, sve ćemo to pokriti kao što smo i do sad činili. 33 pomoćnika u nastavi za djecu s teškoćama u razvoju. 1.600.000 kuna i dalje odvajamo za produženi boravak u školama i evo, nadam se da konačno ćemo krenuti sa nastavom i u obnovljenoj školi Nikole Andrića i da će iz te domene osnovno školstvo u Vukovaru doista zauzeti jednu poziciju koja je kvalitetna, dobra, gdje ćemo samo moći dalje podizati tu razinu, ali istodobno i biti zadovoljni znajući da nemamo mekih mjesta, da nismo šuplji na bilo kojim pozicijama, što je nažalost do sad sa školom Nikole Andrića jednim vrlo lošim stanjem bio slučaj. A ono čemu se Vukovarci raduju s dolaskom ljeta je i Vukovarska Ada. Joj, pa radujem se i sam, vjerujem svi koji vole kupanje na Dunavu, pjesak, pješčane plaže, da se raduju. Idemo istim tempom, dakle, predradnje su još prošlu godinu napravljene, ide sve svojim tijekom u najboljem mogućem redu. Dakle, i ove godine besplatan prijevoz na Vukovarsku Adu. Izrazito zadovoljni sve ove godine i zahvalni svim organizatorima što nije bilo ni jednog incidenta, ni jedne nezgode, ni jednog problema praktično. A jako puno ljudi je tu, znači u onim najgušćim terminima, vikendom, po 4.000 i 5.000 ljudi je znalo biti na Vukovarskoj Adi. Jedino što, a vrlo bitno što nam ne ide u prilog, zapravo ajde, jedna stvar nam izuzetno ide u prilog, to su komarci, evo pričali smo o njima, za sada ih nema i to nas veseli. Međutim, druga tema koja pobija možda i ovu prvu temu, Dunav nam je trenutno jako visok, mislim da je oko 264, mislim da sam gledao sinoć, dosta visok iz aspekta kupanja, zapravo su Ada je dosta sužena s obzirom na vodostaj, sprudovi su sakriveni pod vodom. A s druge strane, bojim se uz ove tople temperature i kad se voda povuče da će biti i povoljno jako za komarce. Tako, nadam se da griješim, možda nisam trebao ovo ni spominjati, ali u svakom slučaju ljeto je pred vratima i treba ga iskoristiti. A uz to, znači, Vukovarska Adica bit će bogatija za sportsko-zabavni adrenalinski park i šetnicu u zvuku. Tu su naravno u planu i nova radna mjesta. Znači, što god da se događa, tu su i nova radna mjesta. Jesu nova radna, gledamo uvijek to, pratimo. Nažalost, nisam previše, dakle, povukli smo sredstva iz EU, osmislili projekte, isplanirali sve, potpisali ugovore, proveli javne nabave. Međutim, ponovno dolazimo do onog problema nacionalne razine. Već pola godine apeliramo, građevinske tvrtke su u problemima, dolazi do značajnog porasta cijena građevinskog materijala. Ugovori i cijene su potpisane po starom i one su fiksne. I sada se niko živi u državi bez zakona kojeg se oteže i nikako ga se ne donosi, ne usudi potpisati korekcije cijena da ne bi završio u zatvoru. Tako da sa zebnjom gledam i iščekujem dane, umjesto da se radujemo svi projektima i očekujemo njihov kraj, nova radna mjesta, nove sadržaje u gradu, mi zbog sporosti administracije, zbog neodlučnosti vlade i resornih ministarstava čekamo što će biti. Ljudi u građevinskim firmama, ni krivi ni dužni, zapravo ostaju bez posla jer također ne mogu raditi po cijenama koje su aktualne, jer su govorili nešto po daleko, daleko nižim cijenama i u tom smislu jedan velik, odnosno značajan broj projekata sufinanciranih sredstvima EU je pod velikim upitnikom jer je situacija blokirana i nažalost vodi polako ka sudovima i sporenju između investitora i izvođača. Međutim, nikome to nije u interesu. U interesu je bilo povući sredstva, završiti projekte, imati nova radna mjesta i nove sadržaje u selima i gradovima i županijama. Nažalost, evo, pola godine je prošlo od prosinca, apeliramo svi prema vladi da se pokrene. Nažalost, evo, čitamo svađe resornih ministara Malenice i Paladine i dalje čekamo što će se dogoditi. Vukovarci su poznati i po najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu, odnosno sportu, točnije nogometu. Vukovarski nogometni klub prešao je iz treće u drugu ligu, ako se ne varam. Je, dobro kažete. Da, jel se slavilo? Slavilo se, hvala Bogu. Mada moram reći u Vukovaru, radi Vukovaraca, ipak ženska odbojka i veslanje su nam nekako do sad uvijek bili i tradicionalno, povijesno najjači sportovi. Ali evo, po
prvi put zapravo na jednim realnim osnovama, zahvaljujući privatnom investitoru, gospodinu Buzovu, naravno i gradskoj upravi koja radi i sudjeluje u toj priči cijelo vrijeme, nekako smo skupa u njoj. Doživjeli smo to da smo i sada, kao i prošle godine, bili prvi u trećoj HNL Istok. Doduše, prošle godine, ako smo imali bolju gol razliku zbog lošijeg međusobnog omjera, su nam prijatelji iz Belišća išli u doigravanje. Nažalost, nisu prošli u tom doigravanju. Ove godine Vukovar dosta suvereno s 4 boda prednosti osvojio tu treću ligu. Istok izborio se u doigravanju sa predstavnicima ostale 4 lige, treće lige i postao pobjednik zapravo tog završnog turnira. I taj plasman mu je osigurao da u novom sustavu natjecanja ne da ostane ni u jedinstvenoj trećoj ligi, što bi već po meni bio značajan uspjeh, nego je otišao i korak dalje u drugu ligu. Malo sada i nas na razini grada doveo u probleme, jer inače imamo kvalitetnu infrastrukturu sportsku, sad ćemo morati dodatno dati naglasak na nogomet, iako smo evo prije godinu i pol otvorili obnovljeni stadion ponovno preko europskih fondova u samom središtu grada, morat ćemo pojačati tu priču dodatno. S tim da naravno, to govorim s osmijehom, jer mi je drago da ipak najvažnija sporedna stvar na svijetu u Vukovaru živi i ipak je nogomet, a onda idu svi drugi sportovi. I to je jedna dobra stvar i za Vukovar i za sport u Vukovaru, poglavito za ove najmlađe koji će dobiti interes baviti se sportom, ali nemojmo zanemariti niti ovaj ugostiteljsko-turistički dio, jer će sad dolaziti ekipe iz cijele Hrvatske, noći će u hotelu jednom kojeg imamo i u svakom slučaju dizati te turističke pokazatelje samoga grada. A Vukovarska škola nogometa mjesto je gdje se stvaraju mali mudrići, možemo tako reći, koji će jednog dana i biti dio tog velikog NK. Pa je, mislim da je to ključno shvatiti i da svako selo, svaki grad, županija nađe otprilike sebe u toj vertikali. Mislim da nije dobro, mada je s ljudske strane razumljivo kada iz manjih sredina, pa i Vukovara, tu mislim i na Vukovar, kad imate ambiciju, znate, imate otprilike Real Madrid u svome gradu ili selu, to je pomalo smiješno. Ali naši ljudi pate od toga. Mislim da je jako bitno da postoji jedan sustav gdje se zna kako kaskadno je to poslagano i nikad nisam imao problem s tim da, naravno, zahvaljujući trudu, radu, kadra koji je u klubovima i samog igračkog kadra, da klub zauzme mjesto kojemu pripada, ali s druge strane opet treba shvatiti da su tu puno jače sredine i klubovi poput Osijeka, zagrebačkog Dinama, splitskog Hajduka, Rijeke, i da to treba biti na taj način posloženo, da ovi najbolji se selektiraju i odlaze ka višoj razini igranja nogometa. A naravno da mi svako koliko mu je u dohvatu zauzmemo svoju poziciju i uživamo u nogometu gdje igraju zapravo igrači sa našeg područja i gdje također onda i publika može uživati izvedbi svojih kumova, rođaka, sinova, unuka i tako dalje. A to zapravo je bit svega toga. Je, upravo tako, da. Hvala vam puno što ste bili naš današnji gost i želim vam puno sreće i uspjeha u daljem radu i naravno da nam uskoro dođete s nekim novim projektima. Hvala vama na pozivu. Nadam se da će biti, siguran sam, dobrih tema. Do tad svako dobro i vama i gledateljima i nadam se da ćemo uspjeti prebroditi ova vremena koja su dosta zafrknuta, ali su pred nama. Doduše, uvijek ima i ona da smo prošli puno gore. Tako da, lijep pozdrav svima i radujem se sljedećem susretu. Hvala vam na tome i mi također. A vama, poštovani gledatelji, hvala što ste pratili našu emisiju. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Doviđenja.